Hrvatsko je još uvijek golem raskorak između Međunarodne konvencije o pravima osoba s invaliditetom i stvarnog života. Pomaci se ipak vide uglavnom u civilnom sektoru. Primjer nam daje Teraneo festival koji je uključio 5 udruga i institucija koje se skrbe za osobe s intelektualnim teškoćama. Donosimo priču iz Roman obitelji u Bratiškovcima. Od 17.000 osoba s invaliditetom u Hrvatskoj 90% lišeno je poslovne sposobnosti zbog intelektualnih oštećenja. No zaboravlja se da oni uz ograničenja imaju i sposobnosti. Potvrđuju to i korisnici Centra za rehabilitaciju Roman obitelj u Skradinskome zaleđu. Ja imam radni vojam one radove i kramiku i drvenarije i one sad bojam one zastavice. Evo gipsano, gline, pa mislim boja se i na kameru i mislim crta se i ovako i mislim sve što je to. I tkaje se i veze se i tako. A te sposobnosti ono su što Teraneo festival treba. Uključio i svoj rad korisnike udruga Kamenčić, Izvor ljubavi, inkluzija te štićenike centara Šubičevac i Roman obitelj. Naime, uz ekološke programe pokrenut je i program društvene odgovornosti. Na način da zapošljavamo nezaposlene ljude u sklopu festivala, da smo odlučili surađivati sa lokalnim udrugama koji rade s ljudima sa intelektualnim teškoćama. Iste te ljude zaposliti u sklopu festivala te jednako tako im dati priliku da ono što oni sami izrađuju, prodaju na festivalu i prezentiraju svoj rad. Takva suradnja više je do potrebna, oduševljeno kažu u Roman obitelji. Osim što su jedan kulturni događaj doveli u naš grad, uspjeli uključiti jedan veliki broj osoba s posebnim potrebama koji će, kao i mi, predstaviti svoje radove i sudjelovati na ovogodišnjem Teraneo festivalu. Naravno, ne pjevajući i svirajući, ali kroz predstavljanje svojih mogućnosti, što je nama ogromna stvar, jer ćemo desetinama tisuća ljudi predstaviti ono čim se mi bavimo i šta mi radimo. Ovdje mnogi žive za taj dan, izrađuju zastave koje će krasiti Šibenik i crtaju kornjaču Teranea. I vrlo je veselo, ništa nije ono striktno da ti sad to moraš raditi, ako se radi sutra da nešto drugo, radiš nešto drugo, uglavnom veselo je. A taj njihov rad bit će vidljiv i priznat, kao što će biti i oni. Nadamo se da će to obradovati djecu i s našim tim radovima, pa eto trudimo se kroz ova, mislim kroz ovo dana, pa eto to počinjamo u 8. mjesecu. Idem ti ovako na izlete, idem ti na, na košarku, idem ti na festival, idem ti na kazalište. Roman obitelj skrbi o 100 osoba starijih od 21 godine s umjerenom i teškom mentalnom retardacijom. Pohvalno je što je njihova uključenost u život šire zajednice gotovo svakodnevna. Ja da imam ne znam što sredstava, ja ne bih mogla pružiti ovo što pruža ova obitelj, Roman. Jer to je predzadno osoblje, sve po redu, briga, higijena, čistoća. Zadovoljstvu zbog prihvaćanja i suradnje nema kraja. Svako njihovo uključivanje u društveni život iznimno je vrijedno, osobito jer i dalje veliki broj osoba s oštećenjima živi nevidljivo ili u potpunoj izolaciji.